Pobjednik Videostar natjecanja je Lazy! Ok, nisam... Ne, šta? Videostar je gotov. Finale? Ne. Tek je počeo. Kad? Sada? Ali ovo sanjam? Ne sanjaš. Tvoji snovi su u tebi. Ne. Dobro. Početnik. Pozdrav svima, dobrodošli na moj YouTube kanal, ja sam Filip Fabijan, a vi gledate moju prijavu za Videostar. Odnosno, već ste ju vidjeli. I ako gledate ovo, došli ste do kraja videa. Uglavnom, ja sam Filip Fabijan, imam 17 godina, dolazim iz malog mjesta pored Samobora, Sveta Nedjelja, u kojoj upravo sad kiša pada. I to je bilo to od mene. Luknite na moj YouTube kanal i nadam se da će vam se sadržaj svidjeti i to je to. Pozdrav do idućeg videa, čao!